15 godina i otišla sam odmah na prvu vožnju sa rođakom, tako da nisam imala mnogo prilike da loše upravljam biciklom. 2014. godine potpisala sam svoj prvi ugovor za turski Salkano team. Zato što mi daje slobodu da putujem na mjesto koje god zamislim. Bosna i Hercegovina je najsavršenija država za bavljenje brdskim biciklizmom. Ljeti najviše treniram u Sarajevu gdje imam brdoviti teren sa mnogo tehničkih elemenata, a zimi u Čapljini i znači mogu voziti bicikl u Bosni i Hercegovini tokom čitave godine. Moje najdraže mjesto za trening je definitivno Trebević, a pored Trebevića Čapljina i cestovni biciklizam u Čapljini. Proces priprema, pogotovo prije početka sezone, je izuzetno iscrpljujući. Pripreme traju otprilike 4 mjeseca, treninzi svaki dan traju od 5,5 do 7 sati. Trofej ukupne pobjednice svjetskog kupa. Iz moje perspektive je jako priznat. Također sam po struci pravnik, magistar prava. Moj suprug Amar, moji roditelji i moja sestra. Definitivno travel paketi, i, odnosno roaming internet. Mislim da je to teško opisati riječima. BH Telekom je moj glavni sponsor. Za mene je diplomatski pasoš jedna velika čast i također jedno priznanje za sve moje buduće uspjehe, ali i odgovornost da u buduće predstavljam Bosnu i Hercegovinu u najboljem svjetlu. Šetnji sa psom i praveći hljeb. Najneobičniji hljeb koji sam probala je hljeb od mente, a najčešće pravim hljeb sa maslinama. Šetnja sa psom i pravljenje hljeba. Moja kuća. Osvajanje svega. Brza, ambiciozna i uporna. Hvala BH Telekomu što prati sve moje sportske uspjehe i općenito što najviše podržava sport u Bosni i Hercegovini. BH Telekom, moja priča.